Očekujete li da će vlasti kalkulirati do tada ili mislite da bi mogu biti ranije? Doista ne znam. Dakle, mislim, ovo je već neozbiljno postalo. Neozbiljno je postalo što se toliko čekalo sa time kada će doći do raspuštanja i onda, i kad ga je najavio, nije u stanju reći kojeg će to dana biti. Mislim, razina nesposobnosti i neodgovornosti prema državi, prema poslu kojeg Andrej Plenković obavlja, je sad postala nestvarna. Što vi priželjkujete, bi li vama igralo da Peđa bude 22. ožujka, da do tada uspijete posložiti koaliciju programa lista? Dakle, što se tiče programa SDP-ovog, on je gotovo 99% završen. Sada će ga, nakon što su to radili naši stručnjaci, sada će on proći kroz politička tijela, prvo predsjedništvo u ponedjeljak, nakon toga glavni odbor sljedeću subotu i onda razgovaramo sa partnerima. Taj program je, ja bih rekao, odličan. Onako potpuno neskromno, jer za lažnu skromnost nema potrebe i garantira razvoj Hrvatske u godinama koje su pred nama. Neke osnovne smjernice i dijelove tog programa mi smo komunicirali zadnje 2,5 godine. Ono što je u njemu najvažnije, to je briga za razvoj, briga za standard građana i mjere za borbu protiv korupcije. Jako smo gledali šta rade druge zemlje i na tome baziramo. I ono što je normalno kada imate koaliciju, da imate i zajednički program. Zato ovo što ćemo prezentirati našim tijelima je i naš prijedlog prema drugim strankama i nakon toga ćemo sjesti sa svima njima i razgovarati. I svaka dobra ideja, iz koje god stranke došla, je prihvatljiva i u konačnici, ako je to dobro, ako je to nešto oko čega se svi možemo usuglasiti i ako to jamči dodanu vrijednost i za koaliciju, ali još važnije od svega, za Hrvatsku, naći će svoje mjesto u zajedničkom programu. Očekujete li koliko će biti problema oko usklađivanja nekih politika, recimo ekonomskih, jer u koaliciji imate jedan fokus i različnu kampanju? Ono što je već prvi sastanak u ovom najširem formatu pokazao je da su apsolutno svi svjesni trenutka i da smo svi svjesni da ne možemo baš nametati ono što bi se moglo nazvati maksimalistički zahtjevi. Kad nas je toliko, onda moramo razgovarati, a na nama iz SDP-a, na meni, je da te razgovore vodim i usmjeravam. I osnovno pitanje, u kojem roku očekujete jedan barem nositelja lista? Nositelje lista utvrdit će glavni odbor na sjednici kada bude utvrđivo i liste. S time da nositelja lista više nema, oni su nestali iz izbornog zakona 2015. Sada imamo od 1. do 14. na listi. To je glavni odbor nakon ovoga. Taj glavni odbor uvijek imamo u trenutku kada traje onih 14 dana koje i zakon predviđa za utvrđivanje i predaju lista. Sve po zakonu.